Srdačan pozdrav i dobra večer, poštovani gledatelji. Ovo je emisija Dečko, Dama i Ana. Ja sam Ana Brbora-Hum, a ovo moji gosti. Akademska glumica i vokalna solistica, priznato ime u tom umjetničkom svijetu, Vanda Winter. O aktualnim nastupima, koncertima razgovaram s našom poznatom glazbenicom Anom Rucner. I evo, nakon ove uvodne najave, odmah pozdravljam Vandu Winter. Vanda, dobro večer i drago mi je da ste s nama večeras ovdje u emisiji Dečko, Dama i Ana. Dobro večer i vama i vašim gledateljima. Također mi je drago što sam s vama tu. Evo, odmah ću reći da je kreativnost i umjetničko izražavanje zaista dio vašeg identiteta. Pa za početak, recite nam malo kako su izgledala ta početna scenska iskustva, glazbena iskustva? Pa evo, nas su na akademiji učili da je gluma jednako igra. Pa i ja bih to malo proširila i rekla da je sva umjetnost igra, a onda bih referirala sebe na to i rekla da je zapravo i moj put zapravo do profesionalizma krenuo iz igre. Ja sam bila još djevojčica kada sam igrom slučaja završila u emisiji Turbo Limač Show, gdje sam prvi put osjetila zapravo svjetla reflektora, gdje sam prvi put dobila priliku nešto otpjevati pred nekakvom širom publikom i zapravo podržana dobrim reakcijama odlučila sam se u tom smislu razvijati dalje. Ali u to vrijeme mislim da ste surađivali što se glazbe tiče sa Dinom Dvornikom. Da, ja sam se prvo počela baviti glazbom. Doduše još kao srednjoškolka. Bila sam tada 16 godina stara, ako se ne varam, kad sam njega upoznala. I taj duet koji sam snimila s njim zapravo mi je na neki način utro put za dalje. Ali za vrijeme studija na Akademiji dramskih umjetnosti vi ste imali priliku nastupati u predstavama drugih kazališta. Mislim da su to bili HNK Zagreb, HNK Split, kazalište Trešnja, Exit. Zapravo mogu reći tada jedan dobar temelj, jedno dobro iskustvo za ono što vas dalje čeka. Pa da, ja sam, evo, dobila sam zapravo dozvolu od Akademije dramske umjetnosti na negdje pri kraju druge godine. Počela sam raditi Ljepoticu i zvijer, to je bio musical u produkciji kazališta Trešnja i to je bila moja prva uloga nakon što sam upisala akademiju. Prije toga sam u komediji radila Kosu i Gubec Beg kao, recimo to tako, talentirana amaterka. I na četvrtoj godini sam bila prošla audiciju za operu za tri groša u HNK u Zagrebu i to mi je također bilo jedno divno iskustvo. Osim toga, naravno, radila sam u komediji, kao između ostalog bila sam njihova stipendistica u to vrijeme i zbog toga ni ne čudi što sam onda po završetku studija ušla u stalni angažman. E, pa to sam htjela reći, dakle, nakon što ste diplomirali postajete stalna članica glumačkog ansambla ovog kazališta, kazališta komedija. Spomenuli ste sada musical Kosa. Dakle, to je bio prvi nastup u komediji, da. Kosa. I dakle, tada sigurno vama jedna odgovornost prema publici, jedan izazov. Jel se sjećate nečega s tog nastupa? Sjećam se vrlo živo još uvijek. Naime, moja priča sa musicalom u stvari počinje sa Jesus Christ Superstarom. Naime, kad je komedija postavila Jesus Christ Superstar, koji se tada igrao još u Lisinskom, ja sam, jel, kao učenica srednje škole organizirano došla pogledati predstavu i zaljubila se u musical do te mjere da sam sljedeća 3 mjeseca držala programsku knjižicu iznad svog kreveta kao na nekakvom malom oltaru. Kad sam dobila 3 godine nakon poziv na audiciju za musical Kosa, ja sam mislila da moje sreći nema i nikada više neće biti kraja. Znači, to je bilo ostvarenje svih mojih snova doslovno. I kad sam dobila ulogu Šile, jednostavno sam cvala u svemu tome. Doduše, kako sam došla iz svijeta koji je bio ipak naglašeno glazbeni, nisam tada još razmišljala o ovom dramskom segmentu. Do toga je došlo tek iduće godine kad sam ponovno nastupala u komedijinoj rock operi Gubec Beg. Tada sam se, zahvaljujući broju Janino Ludilo, zaljubila u taj nekakav dramski izraz koji je taj broj nekako imao u sebi organski. I
I eto, nakon toga sam odlučila se više zapravo posvetiti tome. Ali ja bih rekla vam da vi ste zapravo jedna zaista prava osoba za to kazalište. Zašto kažem to? Jer je komedija zahtjeva glumce, ne samo glumce da imaju talent za glumu, nego trebaju i pjevati, plesati. Dakle, neki dan sam vas gledala u rock operi, moram priznat da se zaista kod vas vidi taj talent. Hvala. I za pjevanje, i za glumu. Hvala vam lijepa. Ja eto ću reći, bit ću toliko slobodna i složit ću se s vama i reći da se ja zaista osjećam kao da pripadam komediji, kao da je ona moje nekako prirodno stanište od svih drugih teatara u Zagrebu i u Hrvatskoj, koje apsolutno respektiram, ali mislim da nigdje drugdje ne bi bila toliko sretna kao ovdje. Inače, u mojoj branši postoji nažalost ta predrasuda, zapravo da svi glumci koji znaju raditi još nešto drugo, pa možda i nisu baš do kraja pravi glumci, nego su možda ipak malo više to drugo. Ja se tako ne osjećam, ja svoj glazbeni talent doživljavam kao nešto što me oplemenjuje kao glumicu i sretna sam da s tim baratam i sretna sam da sam našla prostor, mjesto i vrijeme gdje mogu uživati. Zadržat ćemo se sada još malo na ovom sadašnjem vremenu. Ove sezone u vašoj matičnoj kući nastupali ste u dva premijerna naslova. Recite nam koja su to? Pa evo, prije par mjeseci je to bila Legenda o Svetom Muhli. Mate Matišića. Mate Matišića. Inače, moje je zapravo drugo iskustvo sa tekstom Mate Matišića. Prije par godina sam isto tako dobila priliku zaigrati u Bljesku zlatnog zuba, gdje sam se srela sa tim dijalektom Imotske krajine. Meni je to kao rođenoj kajkavici bilo nešto fenomenalno, jer imala sam osjećaj da sam došla u potpuno novi svijet. I sad sam se već toliko srodila da će mi nedostajati ako kad jednog dana, ne znam, i ta predstava više ne bude na repertoaru. Nadam se da ćemo raditi i neki treći tekst Mate Matišića, čisto da obnavljam to znanje. Nakon Legende o Svetom Muhli, koja se u stvari naslanja na Bokačev Dekameron, tematski je znači blizak tome, je bila rock opera Jesus Christ Superstar, evo, koja nam je zapravo sada možda još najfriškije od glazbenih predstava u komediji. To je od premijernih naslova, od repriznih? Od repriznih naslova nastupam u Mamma Mia, zatim u Aidi i tu je jedan koncertni gala Čarobni Broadway. E, to sam vas htjela baš pitati, taj koncertni program pod nazivom Čarobni Broadway, kakav je to program, od čega se to sastoji? Pa to je zapravo jedan koncertni program koji je nastao zahvaljujući jednom gostovanju, naime broadwayski glumac i pjevač Bradley Dean na poziv američke ambasade je došao u suradnju sa kazalištem Komedija, održao nam je seminar, jednu radionicu i onda na temelju toga složio i taj jedan program koji se sastojao od brojeva, odnosno uloga koje on zaista u svojoj bogatoj 20-godišnjoj karijeri tumačio, odnosno pjevao na Broadwayu. I sad naravno Bradley nije s nama cijelo vrijeme, on je s nama odigrao, ja mislim, tri izvedbe, a nakon toga smo mi uzeli u nasljeđe taj repertoar i ostao je jedan divan koncert. Recite mi, Vanda, sada trenutno kad smo još na toj temi, da li možda nešto pripremate novo u vašem kazalištu? Pa u mom kazalištu ja mom... Stalno ste na probama, znam, kad da smo razgovarale, jesam, da mi dođete u goste, stalno ste bili na probama. Jesam, zato što sam se evo počela pripremati za histrionsko ljeto, tako da evo ovo ljeto će mi biti radno, po svemu sudeći, ali više o tome kad za to dođe vrijeme. Kad spominjete ljeto, dobro, ljeto je tu pred nama, dakle radno je, da li će ipak, evo, da se držim malo ovog ljeta, ipak naći vremena da se odmorite, da se zabavite, da se relaksirate, ili će ipak biti ovako radno, radi ritam? Radno. Pa ja se nadam da će biti nekog vremena, negdje ćemo uštipnuti možda neku nedjelju, neki ponedjeljak, kad histrioni obično ne igraju, pa se možda zaletiti, sumnjam, baš do mora da ćemo uspjeti sa malim djetetom, ali ćemo istraživati ove nekakve okolne rijeke i tako. Kad kažete s malim djetetom, vaš sin ima sada 2 godine, da, pa ste vi u jednom trenutku, naravno što je prirodno i logično, prekinuli svoj profesionalni put na 5-6 mjeseci, postali tada majka. Dakle, pretpostavljam da je u kući veselje, ljubav, radost, zabava sa je Fabijanom. Je, svaki dan.
Da, Fabijan je zbilja divan mali dečko koji jako voli, koji zapravo puno priča za svoju dob, tako svi kažu, jako voli pjevati, super reagira na glazbu, a moj muž koji je profesionalni sportaš je jako sretan što super reagira i na loptu, tako da vidjet ćemo divanje, ne znam, teško je to opisati, mislim da samo roditelji male djece u ovom trenutku jako dobro znaju kako je to. Ali da vas pitam, sada vaš život živite na dva kolosijeka, dakle taj profesionalni i privatni, pa evo spominjemo i vaš privatni život, vašu obitelj, kako uspijevate spojiti to privatno sa poslovnim na toj relaciji? Pa znate šta, obično me pitaju kako uspijevam sve uskladiti, a ja sam sve bliža odgovoru da zapravo ne znam kako bih više radila jedno bez drugog. Naravno, obožavam svoje dijete, s druge strane kad odem u kazalište, malo čisto samu sebe promijenim energetski i onda dođem doma, zavučem se k njemu u krevet i budem zapravo još bolja i kvalitetnija mama. Isto tako je obratno. U kazalištu je divno i prekrasno je dobiti aplauz na sceni, ali opet doći doma i zagrliti svoje dijete, mislim da nijedna ta sreća ne bi bila potpuna bez mog Fabijana. Tako sigurno. Da. Dakle, spojili ste baš lijepo i privatno i profesionalno. Pa da, evo, sada je trenutačno tako. Nekako se poklopilo, ajde da tako to kažemo. Je, da se ne ureknem, ali zahvalna sam i da, evo, lijepa jedna faza u životu. Evo, malo ćemo porazgovarati, Vanda, i tom vašem glazbenom životu. Zapravo, vi ste akademska glumica, vokalna solistica. Mislim da sam to dobro rekla. Kao solistica nastupate u spratnju big benda, pa simfonijskog tamburaškog orkestra HRT-a, pa uz Zagrebačku filharmoniju, ali isto tako redovito sudjelujete u dramskom programu Hrvatskog radija. Tako, da. Dakle, puno je tu obaveza. Pa je, mislim, nisu to sve, kako da kažem, redovni nastupi, to su bila iskustva koja su me u svakom slučaju isto tako izgradila, odgojila i oplemenila i drago mi je da sam u tom svom nekakvom habitusu uspjela steći to iskustvo da nastupim i sa simfoničarima i sa orkestrom kazališta Komedija i sa Varaždinskim komornim orkestrom. To su velike stvari za mene. Što se tiče dramskog programa Hrvatskog radija, to je nešto što jako volim raditi. Radio je jedan poseban medij koji je nekada bio strašno popularan, popularniji od televizije. A za mene je poseban kao... Ja bih to opet povezala sa tim svojim afinitetom prema glazbi i možda i glazbenim sluhom. Vi na radiju nemate taj vizualni moment. Prema tome, sve ono što želite ispričati ili dočarati, vi morate to isključivo kroz glas. A meni kao pjevačici je to posebno interesantno, jel, i u tom glumačkom okviru. Tako da, jako volim. I jako sam sretna što evo mjesečno nekoliko puta mogu surađivati. Evo, sada ćemo poslušati zajedno pjesmu u vašoj izvedbi, pjesmu pod nazivom Da sam ja netko. Dakle, poznata stvar iz doba grupe Indeksi. Tako je, da. Pa poslušajmo. Da sam ja netko, svima kama bi izbrisala gore, učinila da očevi i da mirno žive svoje sate. Da sam ja netko, ne bi ljudi život protinjali, sve bi ruže ženi poklanjali. Kako bi se živio, se voljelo i kako bi dobro bilo.
Evo, sad ste nas podsjetili na ovu nezaboravnu pjesmu Indeksa, Da sam ja netko. Zapravo kad birate te pjesme, kada nastupate, je li imate neki određeni način i određeni izbor vaš za te pjesme? Ili... Evo, konkretno ova pjesma je nastala za potrebe jednog studentskog filma, odnosno filma mog inače dobrog prijatelja i režisera Josipa Vujčića. I to je bio film koji se zove Gdje pingvini lete. A zašto je uopće došlo do ideje? Naime, on je u završnoj sceni imao jednog korumpiranog političara koji doživljava obrat svoje vlastite ličnosti i u Saboru počinje recitirati predivan tekst te pjesme i zamolio me da onda ja snimim zapravo pjevani taj isti tekst. Jel? I napravili smo tu obradu u suradnji sa braćom Ubogom. I evo, do dana današnjega nekako je ta pjesma ostala, zaživjela je u srcima ljudi i uvijek ju rado istaknem kao nešto što sam radila u tom glazbenom smislu. Inače, što se moje nekakve glazbene karijere, nekakvih glazbenih ambicija tiče, ne znam, u zadnje vrijeme nisam baš nešto snimala, ali to se sve prirodno događa. Zapravo, ja sam prvo krenula sa idejom o glazbenoj karijeri, vrlo brzo sam se preusmjerila u kazalište, u teatar i onda mi se glazba bez tog dramskog segmenta nekako počela činiti sve manje i manje potpuna. Tu sam se zarazila, počela sam dobivati zapravo sve više i više obaveza i ta glazba u smislu, u estradnom smislu, je sve više i više padala u drugi plan i nije mi žao sad kad je tu još i Fabijan, naravno je život to tako posloži, sad je možda negdje u nekom trećem planu. Tako da, eto, ne znam, možda jednom u životu još nešto i snimim, ali moram priznat da se osjećam toliko ispunjena s ovim što radim, jel, gdje ujedinjujem i taj glazbeni i dramski dio, da nekako ne žalim, neću žaliti ako se to i ne dogodi. E pa to što kažete da ste ujedinili glumu i glazbu, pročitala sam nekoliko, moram reći prije nego što smo došli danas ovdje u studiju, nekoliko vaših intervjua. I vidim zapravo nekako i ta gluma i ta glazba je dio vas, ono, baš čvrsto hodate jednim i drugim putem. Dakle, to ste spojili, evo to da kažem, ali sa vašim talentom. Dakle, imate dupli talent. Pa hvala vam, da. Pa evo, sretna sam što je tako. Sretna sam što mogu, znači, nekako slobodno se kretati u oba ta medija, recimo to tako. Da, dva medija, tako je. I eto, sretna sam isto tako što, kad već spominjemo medije, znači što nisam nastupala isključivo u kazališnim, kak se zove, glazbeno-dramskim produkcijama, nego sam nastupila i na televiziji, znači bila je tu serija Stella. Tako da sam onda opet došla i pred kameru, što je opet jedan potpuno novi pristup. Eto, dobro je. Zadovoljni ste. Zadovoljni ste, naravno. Koliko često, evo da vas pitam, trenutno možda putujete, dakle, na neke nastupe gdje vas orkestri prate, ili ste sad ipak fokusirani više na Zagreb, odnosno na Kalmediju? Najviše sam u Zagrebu, iako to ne znači da ne putujem, svako toliko idem. Održavam nekakve manje koncerte, jel, sa glazbenicima koji me prate, nekakve solističke koncerte, nisu to nužno orkestri. Ali taman toliko da ne bude ničega premalo i ničega previše. Znači, velim, sretna sam što mogu raditi u kazalištu, što mogu raditi na radiju, što mogu raditi i sinkronizacije, recimo, animiranih i igranih filmova, zašto ne. Zadovoljna sam zbog toga što svaki put kad se zasitim jednog medija mogu preći u onaj drugi. I vidim da volite raditi na radiju. Ja vas tu razumijem, znate, jer ja sam počela prvo u Dubrovniku na radiju, onda da. U Zagrebu, na Radio Zagrebu nekad, onda prešla na televiziju, što ste i rekli malo prije, dakle, Radio 1 medija, već na televiziji imate dodatnu onu sliku. Da, je. Lijepo je osloniti se isključivo na glas i lijepo je što zapravo ljudi mogu slušati radio bez obzira na to što oni radili u tom trenutku. Znači, ne moraju nužno biti prikovani za nekakav ekran. Radio vam je zaista suputnik vjerni koji u svakom trenutku može biti s vama. Čak i dok, ne znam, kuhate ručak ili vozite auto. I zbog toga mi se čini da je možda i najbolji prijatelj. Recite mi još da vas pitam, ovo mi je baš zgodno, zato tako ste mladi, a već ste majka. Kad imate probe, kad ste na putu i vaš suprug ima obaveze, ko uskače, ko pomaže čuvati Fabijana, mama?
Srećom, da, imamo odličan baka servis. Ja ga volim isticati, međutim, naravno, to ne znači da mi mama odgaja dijete, nego to samo znači da ga ja ne uzimam baka servis zdravo za gotovo. Jako sam zahvalna, mislim da je to veliki luksus u današnje vrijeme imati. Baš kad je potrebno, jel? Da, apsolutno, da. Vanda, ugodno je, moram priznati, s vama razgovarati i zbilja vam želim i u buduće baš puno uspjeha, puno sreće i na profesionalnom i na privatnom putu. Hvala vam najljepše što ste bili s nama večeras ovdje u emisiji Dečko, Dama, Jana. Hvala vam najljepše. Poštovani gledatelji, pratite emisiju Dečko, Dama, Jana. U nastavku učit ćemo zajedno u svijet glazbe uz zvuk violončela. Ovaj čudesan zvuk violončela dočarala nam je i približila naša poznata glazbenica. Naravno da znate o kome je riječ. Moja gošća večeras je Ana Rucner. Ana, srdačan pozdrav i dobrodošli. Hvala lijepa, dobro večer želim. Evo, ovo što smo sada čuli i vidjeli je sa vašeg prošlogodišnjeg nastupa na Srđu u Dubrovniku. A o čemu je riječ? Riječ je o sada već, slobodno mogu reći, tradicionalnom vašem autorskom festivalu, ove godine 9. po redu, festivalu pod nazivom Ana u gradu. Dakle, to je bilo
bilo prošle godine, kakav će program i kako je sve koncipirano za ovu godinu? Pa evo, kako svake godine je nekakav, nešto smislim drugačije, ove godine mi je nekako, htjela sam ići na minimalizam, da nas nema jako puno, a nas troje na pozornicu izlazimo, a to su moji krasni gosti, pijanista Darko Domitrović i njegova supruga Sandra Bagarić. Znači, nas troje izvodimo jedan program, uz klavir je klasika u pitanju, neka lijepa djela od Baha, Saint-Saens, a onda kad se pridruži naša pjevačka, operetna diva Sandra, ona je tu, zapravo mjuzikle ćemo izvoditi. Jako poznate, krasne mjuzikle i neke zgodne filmske komade. Biće to jako interesantno, ljudima prepoznatljivo i domaćima i strancima. Zapravo vaš festival je pozdrav ljetu, pozdrav Svjetskom danu glazbe. Uvijek počinje na prvi dan ljeta, 21. lipnja, traje festival 3 dana. Pa da, svake godine taj zapravo koncert koji je 21.6. je bio nekako, on je postao kruna i postao je sam za sebe jako prepoznatljiv, Bogu hvala, i krasan odaziv ljudi. I to traje već godinama, a onda usput, ako uspijem, onda napravim još nekoliko koncerata ili događaja, ovisno o mogućnostima. Ove godine ćemo napraviti još nekoliko događanja, mogu vam kratko reći. Ali u 5 ujutro je zaista izazov. Kad sam prve godine to radila, imala sam podršku od samo rijetkih ljudi oko sebe, jer nikom nije bilo jasno, pa čak ni meni, što zapravo radim. Ali tako je lijepo svirati klasičnu glazbu uz prekrasne boje neba, prirode koja se budi. Jednostavno je to nekako toliko prirodno lijepo da zato ide i dalje. E pa, to mi je vrlo ovako, moram priznat, neuobičajeno u 5 sati ujutro imat koncert. Dakle, tada uz te prve zrake Dubrovačkog sunca sa onim prelijepim pogledom na grad i uz čudesan zvuk vašeg čela. Do sada sigurno imate iskustva. Kakav je odaziv publike u to vrijeme? To je 5 ujutro. Pa da, odaziv je svake godine nepredvidiv. Ali do sad je zaista bilo uvijek ispunjeno svako mjesto i tražilo se i mjesto više. 100 ljudi dođe tako rano ujutro. I svaki put kad to kažem, onda se ne ogrizam za jezik jer ne znači da će ove godine prvo vrijeme nas treba poslužiti, drugo treba ljudi se dići. Ja uvijek nekako se nadam da će opet se napuniti amfiteatar, da će biti onako puno lijepo, puno ljepše svirati onda. I osim tog koncerta, malo prije ste mi rekli, dakle, da ćete mi reći što bi još bilo u tih 3 dana ove godine. Tako je, pošto je 21.6. pada na petak, to je cijeli vikend, onda smo uspjeli napraviti još 2 predstave. Moj prijatelj Vojin Perić, on je moj zapravo kolega iz gradske skupštine, kad sam tamo sjedila, kako je to, eto, smo se pospojili. On je ravnatelj kazališta Novi život i on je zapravo slijep, ali toliko poseban čovjek i toliko dubok. I radit ćemo predstave gdje oni glume slabovidni slijepi, teatar koji inače ove godine slavi 70. obljetnicu i najstarije kazalište u svijetu. I oni su gosti i imaju krasne predstave. To će biti subota i nedjelja u Kneževom dvoru. A prihod od toga je dobrotvoreni koncert kao i cijela ta priča oko festivala. I pomoći ćemo upravo nekome kome treba školovanje. Još se slažemo da vidimo što je najpotrebitije nekom koji je slabovidan i slijep. Zato i dovodimo kazalište. I inače svake godine je festival imao, ako ima prihod, on je usmjeren ka nečemu, nekome u gradu, Dubrovniku, iz poštovanja prema gradu jer sam dolje. Tako će i ove godine isto, eto, sad u ovu drugačiju jednu. Dobro vi to sve pripremate, Ana, jer rekli smo malo prije, ovo je 9. godina po redu, dakle, tradicionalni sada festival, dakle, Dubrovnik vas čeka sljedeći mjesec. Sada ste angažirani u samoj pripremi za vaš koncert, za vaš nastup ovdje u Zagrebu na Bundeku i to na međunarodnoj vrtnoj izložbi Flora Art. Kako će to izgledati? Jako se veselim, eto, neka nas vrijeme posluži. Koncert će biti zapravo jedno 1,5-2 svirke, dobre. Imam odličan bend, sjajne pjevačice, to su cure moje. Nekad su bile u Ladu, a danas se zovu Arije
i one su izvrsne. Imam sjajne puhače, prave rome, onako izvrsni su. Romi koji se zovu Mečava. Zapravo repertoar koji izvodimo je romska glazba, naravno i logično. I bit će nešto i moderne klasike. Jedan zgodan program. Uklopit će se jako dobro, ja mislim, cijeli ambijent. To je na pontonu, vani je, na otvorenom je. Samo nam treba dobro vrijeme. Dakle, ta romska glazba zaista je, moram priznati, vrlo ovako živa, zanimljiva. Jako, ja to je posebna jedna glazba. Kakve su to prekrasne pjesme. Ono, jednostavno su toliko emotivne i iskrene da ako ih tako izvedeš i preneseš tu emociju na slušatelja, to je ono pun pogodak. Prekrasno nešto. Ja kad sam je upoznala, ja sam se zaljubila. Ja sjećam se da ste tu glazbu izvodili u HNK-u Zagreb, kada ste slavili i obilježavali 15 godina karijere. Tako je, to je bilo prije dvije godine, da. Imala sam koncert u Zagrebačkom i Osječkom HNK i zaista je bio lijepi odaziv i nakon toga evo i dalje nastupam i sa tim repertoarom nešto posebno, zaista. Pa evo imamo sada priliku, Ana, da čujemo kako zvuči ta romska glazba. Odlično. U periodu života imala sam nekakvo emotivnije razdoblje i baš sam u tom času čula pokojnu Esmu kako pjeva Čaj Šukarije i to je bio prelomni trenutak kod mene da uzmem violončelo i da slušam taj njen glas i glas i violončelo su toliko slični instrumenti. Zapravo je violončelo najsličniji ljudskom glasu i obratno. I tu sam se ja zapravo baš ono zaljubila i krenula sam svirati kako ona pjeva, tako sam krenula te prste bacati i jedna pjesma, pa druga, pa treća, pa sam skupila ekipu pomalo. Jednostavno je to, točno kad sviram osjetim nevjerovatnu emociju i baš volim to izvoditi onako originalno. Znači puhači, Romi to sviraju, to je njihovo najbolje. Mislim, stvarno su originalni. Band koji imam su odlični mladi umjetnici koji su potpuno ono open-minded, sve hoće. Cure iz Lada su itekako tesale grleno pjevanje cijeli život i izvrsne su. I to jednostavno sve skupa jako dobro zvuči, super smo tim. Dobar spoj zapravo zvuk odlično. Violončela i romske glazbe. Tako je, violončelo je tu, ono pati, plače i nosi emociju. Ponegdje ja i zapjevam u nekim od kompozicija, ali opet dozvoljavam si čisto pomalo, jer nisam pjevač, ono što mislim da zvuči dobro. Da. Puno je, moram priznati, kod vas događanja, nastupa, koncerata. Uza sve to možemo ovom prilikom večeras u emisiji najaviti i to da ćete uskoro objaviti vaš novi CD. Kako je on koncipiran? Kakvu glazbu ste tu odabrali za taj CD? Pa
Zadnjih, recimo, 10 mjeseci, godinu dana, sam baš bila jako posvećena stvaranju neke nove glazbe. To nije sad tema ovog CD-a, pošto sam ja snimila još neke druge kompozicije, ali sam odlučila prije svega nekako kada sam snimala spotove koji su promocija naše prekrasne Hrvatske i izvodeći ih jako puno po svijetu, te kompozicije koje su zapravo glavne, spot je drugo, prvo imaš pjesmu pa onda imaš sliku. Zapravo te pjesme nisam nikad nigdje objavila. Krasne skladbe. Tu je recimo dijelo koje sam snimila sa Zagrebačkom filharmonijom, Sunčana polja, Blagoje Bersa. Pa recimo za Sinjsku alku, za Alkarski ponos, kako se zove video, to je isto imena kompozicija koja je zapravo i klapsko pjevanje i naše poznate opere, Nikola Šubić-Zrinski. I onda imam recimo krasnu kompoziciju, našu poznatu Patio Bajna koja je snimljena s orkestrom, pa Linđo, pa Drmež, znači neke naše plesove. I jednostavno sam odlučila da taj sav prekrasan materijal stavim i u audio oblik. Jer nekako mi ono stoji mi. Hoću da ga ljudi mogu poslušati, jer su to zaista naša blaga, originalne snimke, krasne, sa orkestrima, zborovima, puno uloženo tu vremena, ljubavi, emocija. Zapravo taj CD će biti upravo to. Još mu ne znam ime, ili još sve u nekakvim sad povojima u biti se osmišljava, ali nekako sigurno je hrvatsko nasljeđe glazbeno. Na jedan drugačiji način, malo i moderan. Makar će ovo biti dosta klasičnija verzija. Dakle, bit će to nešto sasvim novo od Ane Rucner na diskografskom tržištu? Pa zapravo da, do danas sam izdavala, nisam toliko puno imala zapravo CD-a. Bila je klasika u pitanju, pa uspavanke za djecu, pa moderna klasika. Ovo je ono, to je Hrvatska. Zapravo ovo je glazba koja je hrvatska glazba. Ovo što ste sada i rekli da je uloženo to puno truda, puno vježbanja, puno pripreme. U osnovnom po tome ste poznati, to moram reći. Dakle, vi to što radite, radite maksimalno profesionalno. Dakle, što je i prirodno i normalno, zato vas ljudi i dan danas cijene i prihvaćaju. I to traje već pa više od 15 godina vaša glazbena karijera. Dakle, i tu ste dobili mnoge nagrade, priznanja, sve to potvrđuje da radite najbolje što možete, najbolje što znate u ovom vašem umjetničkom glazbenom svijetu. Čini mi se, vi me ispravite ako nisam dobro rekla, uskoro snimate i novi spot. Tako o čemu je. Se tu radi? Kako ovaj CD u pripremi zapravo već je skoro, pa bit će uskoro izdan, dodala sam bonus na svu tu prekrasnu klasiku i orkestraciju glazbenu, to je sve instrumental, dodala sam bonus jednu pjevačku. Naime, ja sam je zapjevala, prije koju godinu sam snimila prekrasnu pjesmu koja se zove Uvijek vjerni, a priča zapravo o Hrvatskoj. O Hrvatska majko kraljice, maslinova grančice, sveta si ko betlehemske jaslice. Jedan krasan tekst i htjela sam zapravo, baš nije uobičajen od mene taj pjevački moment, ali na CD staviti tu kompoziciju kao dodatak i baš za nju napraviti video spot i to baš na zagrebačkim fontanama, jer putovala sam zaista po svijetu i u Makau kad sam ih doživjela i u Dubaju. Ljudi se ponose time i te fontane imaju svoju klasiku iza. Baš klasičnu glazbu isprogramiranu, to su zahvati, naravno, to nije tak ni jednostavno i to se mjesecima radi. Pitala sam ja sve, zanimalo me to jako. Ja sam mislila onda te prekrasne fontane iskoristiti da ih pokažem svijetu, jer opet putujem i uvijek tu pjesmu ću izvoditi. Često je pjevam, čak i negdje gdje ne razumiju hrvatski, bez obzira. I zamislite sad iza te fontane, kao glavni grad Hrvatske sa takvim lijepim kulisama zapravo. I tu sam odlučila snimiti video, ali čekam pogodnije vrijeme. Kiša je. Spominjete i putovanja. Znamo, često putujete, često ste boravili u Kini. Jednom prilikom godišnji odmor proveli ste na Jamajci, pa Novu godinu u Katru. Izdvojite nam malo, jer to su ipak daleka putovanja. Sigurno imaju neke zanimljivosti. Recite nam koju ovako vama zanimljivu crticu sa tih putovanja. To je meni toliko postalo, ne znam, sad idem za koji dan opet u Kinu. Ponovo idete u Kinu? Ponovo idem u Kinu. Mm-hmm. Toliko sam već često u Kini da ono, idem do Kine pa se vraćam. Idem na 5 dana recimo, 2 dana sam na putu, prilično zahtjevan tempo, imam i raspored, ali
Kina me više toliko ne fascinira, jer sam već isfascinirana s njom koliko je volim. A recimo, nisam nikad išla na godišnji odmor u cijelom svom životu, negdje van Hrvatske. Osim što odem u Mandar na Pag, na odmor. I Kina je uvijek u poslu, nisam nikad išla tamo isto tako odmarat. Ali recimo, Jamaica, tamo sam provela ovu veljaču. Sjela sam na avion, imam neke prijatelje gore. Gore, zapravo u tom prekrasnom raju od mjesta. I odmorila sam se tjedan dana. To je nešto neopisivo. Ta priroda, temperatura koja je konstantno 29 stupnjeva ugodnih, po noći možda 26, 5 ugodnih, jedno prekrasno mjesto. Evo, zaista, zove se Ocho Rios, baš sam tamo bila. Imala sam krasan novogodišnji koncert u Abu Dhabiju, pa sam iz njega išla u Dubaj pa u Katar. To je bio eto, krasan prvi mjesec, hladan u Hrvatskoj, a ja sam bila na toplom i moj sin je sa mnom putovao. I jako lijepa iskustva. Volim i te zemlje. Zapravo cijeli svijet je krasan i različite kulture, odlična klopa. Jako je lijepo to iskustvo životno. Zaista. Imam sreću da kao umjetnik mogu puno putovati. Evo, rekli ste putujete sad za koji dan u Kinu, ali osim vaših koncerata održavate i edukacije za djecu, za mlade ljude. To su master klasovi. Tako je. Prvi put kad sam održala master klas prošle godine, ja nisam znala što me očekuje. I došla sam u jednu školu, a ta škola je, ona ima teatar kao naš, Hrvatsko narodno kazalište, to je njihova dvorana. I bilo je jako puno mladih od 9 godina, 8 do 15. I prvo sam se pojavila na pozornici gdje sam zapravo svirala. I prvo sam im odsvirala bolero. A iza mene je bio veliki led ekran i vidio se Kopački rit. Pa sam ispričala kako Hrvatska ima ta mala zemlja, to njima jako mala zemlja, prekrasna kulturna bogatstva i bajkovita mjesta. Mislila sam da će im to biti razumljivije. Su to dječica kao bajka. I onda sam im pustila Kopački rit, koja je ono netaknuta priroda, ljepota, samo takva. I svirala uživo bolero, sinkronizirano sa slikom. To inače je moj način kako promoviram zemlju, a sama sam. A iza sebe nosim sve na tom prekrasnom ekranu. To je prekrasnu zemlju na ekranu. I na taj način sam ih recimo upoznavala sa bolerom, pa malo oko Ravela, pa onda oko prirode, oko tog dijela Hrvatske, o zemlji. Znači, moja edukacija je zapravo bila općenito od kud ja dolazim do onog što ja izvodim, pa to moderno violončelo, školovala sam se za klasiku, ali sviram i to, znači u životu možeš uspjeti, moraš se boriti. To je jedna kompletna edukacija i na kraju radim sa djecom individualno, jer nisu svi samo muzičari, ima to su sve mladi zapravo školarci koji zapravo trebaju tek upoznati violončelo. A onda kad imam baš muzičare, s njima radim onako, štreberski jedan na jedan. Idemo od početka do kraja i to je to, mislim. Znali su mi se pridružiti na pozornici, svirati sa mnom, pripremali smo različite stvari, razne programe. To je svaki put drugačije. Te škole su ogromne. To kod nas možda samo postoji neka privatna takva. Čak mislim da ni nema. Ma nema. I to je cijeli kompleks. Oni jako, jako drže do edukacije i to im je važno. I ovo je jako lijepa prilika i meni kao vostruci profesoru za violončelo i kao nekome ko jako ima veliku želju cijelom svijetu reći kako je lijepa ova Hrvatska, da vam pokažem. A najljepše mi je pokazati glazbom koju svi razumiju i slikom koju svi prepoznaju. A koja je dob te djece, tih mladih ljudi koji dolaze tamo na edukacije vaše? Dakle, recimo, radila sam sa mladima, baš kad sam radila individualno, kad smo svirali, to su bili djeca od 10-12 godina. Imala sam nekakvu istu edukaciju gdje je bio dečko od 15 godina čelista. Zaista nemam dobnu granicu. To nisu studenti, to su sve osnovna i srednja škola. Da. I dobro, sada putujete tamo, koliko onda ostajete? Ovaj put je nešto specifično. Idem u Šangaj na samo 5 dana. 6 dana, od čega sam 2 u avionu. Imam nastup, jedan komercijalni koncert. A drugo je edukacija sa djecom, opet master klas. Nikad sam do zadnjeg časa točno ne znao će to biti i koncert i master klas u istome ili individualni rad s njima. Zna biti nekad nepredvidivo, ali eto ja se prilagodim. I onda je treća stvar koju imam. Treći dan gošća sam na TEDx konferenciji
gdje zapravo imam 15 minuta, od kojih 7 pričam, a ostalo sviram. Isto tako iza mene se vrti Hrvatska. To je jako gledano i vrlo važno njima i cijeli svijet to prati. TEDx je kao takav jako poznat i prepoznatljiv i važan. I eto imam jednu jako lijepu i veliku priliku pokazati našu zemlju, svoje sviranje. I to me jako, jako veseli. To je izazov i za cijeli moj menadžment i za mene. To se baš pripremamo. Imate priliku i to radite. Apsolutno. Evo, imamo još toliko vremena, Ana, do kraja ovog razgovora. Opet ćemo završiti s glazbom, kao što smo i počeli. Naravno, predlažem sada da to bude opet po vašem izboru. Pa evo, recimo, preporučila bi Petu simfoniju, Destiny, od Beethovena. A spot koji ćemo pogledati zapravo kad sam počela putovat po Kini, naravno da sam se popela na kineski zid. To svako ko dođe mora, moraš doživjeti. Najveći zid na svijetu, kineski zid, je čudestan. I onda sam počela razmišljati, a čekaj malo, u stonu su zidine. Onda sam proučavala, raspitivala se, ima to već par godina da ovaj spot nastao. I htjela sam zapravo Kinezima kad dođem u Kinu reći, vidite, vi ste veliki, imate zidine kakve imate, ali mi smo mali, a imamo druge najveće zidine na svijetu i to su ove stonske zidine pored Dubrovnika sa svim svojim bogatstvima i sol i kamenice i ta ljepota koja je, te čiste prirode koja je zapravo u svijetu danas jako velika rijetkost. I tu je meni došla inspiracija, ideja da napravim takav spot i da pokažem zapravo njima koliko smo mi veliki, a tako smo ipak maleni. I onda sam uspjela čak se popest na kineski zid, već treći put kad sam se penjala kao turista ili ne znam koji, onda sam uzela violončelo, kamermane, a to vam je u Kini bio zaista izazov. Naći nekog ko će te snimat dok sviraš. Ja sam snimala spot na kineskim, znači na kineskim zidinama, nevjerovatno. A taj spot, kako naći ljude, kako dobiti dozvole, ovakvim štiklama sam se penjala. Sve sam ja to nekako uspjela. Čak sam violončelo nekako tamo nisko budžetno kupila da bih svirala na njemu. Tad ga nisam ni imala. Cijela je to priča iz ove ljepote koja traje 3 minute u videu. To violončelo se raspalo dok sam se popela do jedne prve postaje. Mislim, predobro. A uglavnom, rezultat toga je spot sa našim zidinama, stonskim zidinama. I samo dijelić moment je mene na kineskom zidu, jer Kinezi su rekli to je full HD, na kraju uopće nije bio, pa nisu mogli ni iskoristiti, a penjala sam se. A dobro, bilo je hrabro se popeti na te stonske zidine. To je bio izazov i jedno lijepo iskustvo i zapravo mi je drago, zapravo sam presretna da mogu reći svijetu, pa pogledajte, ova zemlja ima tolika bogatstva. Toliko bogatstva, svaka županija, dio, otok, poluotok, grad, selo ima nešto što je u svijetu, kao Hum, što je najmanji grad. To su nekakvi podaci koje kad kažeš i lijepo ih pripremiš, ljudi stvarno zapamte. Pa evo, sada ćemo svi zajedno čuti kako je to zvučalo i kako to uopće izgledalo na stonskim zidinama. Imamo to priliku večeras da čujemo i vidimo. Sjajno. Ana, hvala vam najljepša što ste bili s nama večeras. Do neke sljedeće prilike. Zahvaljujem na gostovanju i na razgovoru u emisiji Dečko, Dama i Ana. Hvala vama, Ana, da me pozovete i pozovite me opet. Ja kad pripremim nešto novo, ja ću se opet naravno, hoću javiti. Hvala vam puno i evo nas na kraju emisije, poštovani gledatelji. Čekamo vas opet za tjedan dana na istom mjestu u isto vrijeme. Do tada, srdačan pozdrav.